Hello, Canada, connection, do we have connection? Croatia here calling. Spremni? Bok Neno! Bok Neno! Bok Neno! Hej Neno! Bok Neno! Bok Sine! Bok Neno! Bok Neno! Bog Neno! Bok Neno! Bok Neno! Bok Bracek! Ćao Nils! Bok Neno! Hej Srećo! Bok Neno! Dragi Neno, želim ti sretan rođendan, puno sreće, zdravlja, uspjeha i neka ti se ostvare sve želje. Sretan rođendan ti! Sretan rođendan ti! Sretan rođendan Neno! Sretan rođendan ti! Želim ti sretan rođendan, sve najbolje i humani centar i krušak spremno čekati tvoj dolazak. Povratan. Sretan ti rođendan i sve najbolje i najljepše ti želim. I puti topavi uživo. Sretan rođendan Neno, lijepo nam se provedi i brzo nam se vrati. Brzo nas se vrati i lepo se provedi i pazi da se napiješ jako. Sretan rođendan, zdravlja, sreće, ljubavi, bla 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 i svega ostalo. I brzo nam se vrati. Želim ti sretan rođendan, da mi budeš zdrav, da imaš para, sreća ti zato ne treba. Želim ti svu sreću i da ti se sve želje koje si si zamislio ispune. Želim da ti poželim sve najbolje na svijetu, sretan ti rođendan, puno para, malo te zime po toj Kanadi i dobro, seksu nešto za par mjeseci, ali to je više manje to. Drž se. Sretan ti rođendan i vrati nam se što prije, nemoj se smrznut! Sine, želim ti sretan rođendan. Nek ti se ispune sve tvoje želje koje si ti zamislio. Želim ti sve najbolje u dalekom svijetu za tvoj rođendan, da ga proslaviš najbolje što možeš. Želim ti sve najbolje, uživaj u Kanadi, nadam se da se vidimo brzo. Prijatelji daleki, pa želim ti sretan rođendan i puno zdravlja i ljubavi i da se brzo vidimo i da nađeš nam tamo svima nekog posla. Sretan ti rođendan i sve najbolje, fališ nam. Zdravlje, slavlje i srce lavlje da hrabro popiješ i nazdraviš za još puno rođendana. Sretan ti rođendan, prijatelju moj. Bez obzira na udaljenost, uvijek je lijepo pričati s tobom. Želim tebi voljnoj puno sreće i obećam da te neću kriviti ako Hrvatska pobjedi Francusku sljedeće ljeto. Uživaj! Sretan rođendan i sve najbolje od naše male obitelji, malog Damijana i Filipa. Evo, pripremili smo ti jednu svječicu, pa sretan rođendan, uživaj. Sretan rođendan, sve najbolje. Evo ja sjedim na terasi od Starsa, vegetiram, moram ti zaželjeti sve najbolje za tvoj 27. rođendan. Uz paskući kavu koja je dobra jela, ne ova tvoja u Kanadi, čaša vode s limunom i cigareta. Nadam se da se budeš što prije vratila da to radimo zajednički, a ne da ja moram ovak sam. Sad moramo odbiti van svaki vikend. Niko nema da napravi tople sendviče sa vrhnjem onim i paprikom. Niko nam ne kašlje cijeli dan. I laptop ne zuji. Da, fališ nam. Sretan rođendan od svih Starsa. Piva te čeka na šanku. Evo, kavica ti čeka, sretan rođendan, sve najbolje, brzo nam se vrati. Mama je evo napravila tortu za tvoj rođendan, ali pošto bi se sigurno pokvarila dok ti ne dođeš, ja sam ju pojela, pa je ostalo samo volko. 100.000 riječi znam, ali jedna mi fali da objasni koliko ti sreću želim u životu. Sa mnom, naravno. Da nam doneseš svakome po minimalno jednu pivicu, mi ćemo srediti sve ostalo pa da mi to fino zapijemo. Čim se ti vratiš, da mi tu trenutno gdje jesmo, ti znaš gdje jesmo, da mi to tu trenutno Zapatijamo. tako je. Živjeli! Živjeti nama još 208 godina. Viš ti ovaj Dinamo, ode Samir, Šimonić ode, svi burgeri odlaze, Neno ode za Kanadu, raspali se ti burgeri danas. Neno, sve najbolje ti želim, jebote, jel zima? Josipović na Pantovčaku izložio Tuđmana i Mesića. Zašto samo u Kraljevici nema razvoda, a na Lošinju ih ima najviše? Jebote, ova Hrvatska, kak je u Kanadi, super, a? Tu se ni ne moraš vraćati. Stari, sretan rođendan i sve najbolje. Sretan rođendan stari, vidiš tako nek su ovi praznici, puno se pije i tako to. Neno, sve najbolje. Želim ti puno sreće,
zdravlja, ljubavi imaš i daj se vratim s te Kanade. Šta reći? To je pusti podat. Oma. Eno, sve najbolje rođendan. I izdržim još malo, nadam se uskoro vidimo. Pozdrav! Neno, sretan rođendan. Čuvaj se snijega. Eki, se ti izmisliš Nenoja na ljeto? Da. Neno, se ti izmisliš nas. Sve najbolje i jedva čekamo da se vratiš. Uskoro, ne predugo, da fališ. Tu zoveš Anka. Neno, sretan rođendan. Te se izvinja? Happy birthday, Neno. Happy birthday to you. Dragi Neno, želimo ti puno sreće, veselja, zdravlja, ljubavi i puno novaca. Sretan rođendan! Sretan rođendan! Sretan rođendan, Neno. Sretan rođendan! Neno, sretan rođendan! Sretan rođendan!